U prostorijama Crvenog križa grada Tuzla upriličena je podjela paketića za 40 djece i socijalno ugroženih porodica sa područja Tuzle. Radi se o mališanima čiji roditelji nisu u mogućnosti da im obezbijede praznične poklone. Moram naglasiti da su mladi Crvenog križa u saradnji sa učenicima iz sekcije Crvenog križa, Srednje medicinske škole i Katoličkog školskog centra Sveti Franjo, Opća gimnazija iz Tuzle, dva vikenda za redom 12. i 19. realizovali sabirne akcije da bi danas omogućili ovim mališanima novogodišnji paketiće. Ozarena lica mališana i smijeh koji je ispunjavao prostoriju Crvenog križa pokazivao je radost koju su osjećali, naročito zbog činjenice da im je upravo Djed Mraz uručio paketiće. Ja volim paketiće rad slatkiša. I koliko se raduješ evo novoj godini, koliko se raduješ paketićima? Puno. Šta najviše voliš dobiti u paketiću? Svašta. I kako ti je danas ovdje? Super. Radujem se puno paketićima i volim slatkiše. A kako ti je sad ovdje, šta radiš ovdje? Pa lijepo crtam tamo sa onim djevojkama. Danas je također u Kiseljak otišlo 40 novogodišnjih paketića za djecu romske populacije. Volonteri su prikupili slatkiše za ukupno 106 novogodišnjih paketića. Svi oni građani koji su učestvovali u akciji Jedan slatkiš za osmijeh, barem su na trenutak unijeli radost u stotinjak tuzlanskih porodica.